Slušajte podcast Duhovna misao Hrvatskog radija svaki dan. Duhovna misao. Urednica je Blaženka Jančić. Govori vam dominikanac Frano Prcela. Tko hoće da među vama bude najveći, neka vam bude poslužitelj. Tko hoće da među vama bude prvi, neka bude svima sluga. Ovaj citat iz današnjeg evanđelja je nadasve poznata misao, ne samo onima upućenijima u Sveto pismo. Sličnim riječima mogli smo čuti taj Isusov poziv, želju na nekom drugom mjestu u Novom Zavjetu. Za razumijevanje evanđelja ove nedjelje potrebno je znati u kojem kontekstu su izgovorene spomenute riječi. Isus je na putu za Jeruzalem. Skupa s njim su njegovi učenici. Pokušava im objasniti što ga očekuje i što mu je proći u Jeruzalemu. Naime, muka, smrt i uskrsnuće. Koliko god se Isus u više navrata trudio pojasniti im bit Kraljevstva Nebeskog, učenici se izgleda bave sobom i svojim privatnim ciljevima. Posebno se ističu braća Jakov i Ivan, prva dvojica učenika koje Isus nekoć pozvao da ga slijede. Oni se javljaju za riječ. Od samog početka ta dvojica učenika skupa s Petrom zauzimaju izgleda posebno mjesto u ključnim trenucima Isusova života. Bili su prisutni kod Isusova preobraženja na brdu Tabor, jednako tako i za vrijeme njegove smrtne borbe u Getsemanskom vrtu. Svoju vjernost i blizinu s Isusom Jakov i Ivan žele materializirati. Kraljevstvo nebesko kao takvo njih izgleda osobito ne zanima, jer ga izgleda nisu ni razumjeli. U fokusu njihova promišljanja je primarno ugled koji su, prema vlastitom nahođenju, zaslužili. Stoga, prema izvješću evanđeliste Marka, iznose Isusu molbu da im udjeli ne samo čast, nego i vlast, da u Kraljevstvu nebeskom njemu sjede jedan s desne i drugi s lijeve strane. Tu njihovu identičnu molbu, prema drugom izvješću, onom evanđeliste Mateja, Isusu osobno podastire njihova majka. Nasljedovanje i vjernost ne zbog stvarnog evanđeoskog sadržaja, nego zbog osobne karijere. Poslijedi je sukob dvaju svjetova, oprečnih predožbi s jedne strane božanske logike i s druge strane naših ljudskih stremljenja. Jer u kršćanstvu nema i ne bi smjelo biti težnje za karijerom. Zapravo, ako već koristimo taj pojam, onda možemo isključivo govoriti o obrnutoj karijeri, onoj prema dole. Jer kod Boga se moć sastoji u služenju, veličina u tome da budemo mali, a bogatstvo se očituje u sebedarju. Ne vladati, nego služiti drugima. Ne moć nad drugima, nego se aktivno zauzimati za rast i ugled drugih. Jer ni sin čovječi nije došao da bude služen, nego da služi i život svoj dadne kao otkupninu za mnoge, stoji na kraju današnjeg evanđelja. Stoga se Kraljevstvo nebesko ne zaslužuje, ono se živi. Mi pak ljudi ponekad pošto poto česnimo za ugledom kod drugih. Želimo se, nerijetko i po svaku cijenu, svidjeti drugima. A od želje za ugledom i sviđanjem nije daleko udaljena ni želja za privilegijama, koje izazivaju suparništvo, potiču zavist i u konačnici stvaraju razdor, što nam potvrđuje reakcija ostalih učenika. Stoga kršćanin koji ne služi, ne služi ničemu. U protivnom, ostajemo, postajemo idioti. Da, dobro ste čuli, idioti, jer idiotas u grčkom jeziku su oni ljudi koji misle samo na sebe i vlastitu korist.